Evo nas u Zavidovićima, ovdje skretanja kod rijeke Gostović, to je ta rijeka, ušće rijeke Gostović Storo i tu ćemo uz nju puno toga. Pohladno, 10 stepeni. Tamo je Tajan, hladno. To je čovjek lijepo napravio i putokaz kamenca 13 km. Tamo ćemo doći. Ja. Lijepa ova rijeka Gostović, nema baš smeća, kesa, to je lijepo. Drači, to je prekrasno. U na suncu odmah koji stepen više i ugodnije, sa 10 stepeni smo krenuli, bome, ko zimska tura. Kaže da su tu kućice. A neka rijeka gore. Ipak se odljeva Gostović. Brunari. Ispred nas je park prirode Tajan. Brda. Lijepa priroda. Škola Gostović. Viš, prva škola u Gostoviću, izrađena 1921. Lijepo. Miri iz bagrima je veoma intenzivan. Kaže mi, ja trebao je čele ponijeti. Mogu 10 kila meda vratiti. Evo hidrocentrali. Vode ne puštaju nazad, ono ništa malo. Ovo je kao ribarski put, ali Nikom jezera, Gostović, a tamo je, kaže, putokaz, da trebamo lijevo. Kaže, tamo ima svašta. Ovo je baš je prekrasno, vidi se divlja rijeka. Ovo i podzide je sve srušilo ovo, moćna ova rijeka. Oj, bazaltne stijene. Ajde, voda Sinanović. Evo nas na vodopadu. Malo ćemo to obić. Evo sad prvo od ozdo. Silazim do rijeke. O, krasno. Koje su to kamence? Vrlo, vrlo interesantno. Koje su to kamence? Baš je park prirode, prekrasno. Vidi šta rade ljudi, hajr vodu, kako su uradili. Najbolja, evo je do sad najbolja hajr voda. Vidiš ti, super, hvala.
Hacıye Burkić, Hacıya Burkić. Naravno, budu klanjat. Znači, čovjek je to lijepo napravio. Ima dva stuba i baš nam je lijepo ovdje voziti. Prema ulazu. Park prirode i tajan. Čovjek sebi lijepo zagradio. Evo nas ulaz u park prirode Tajan. Lijepo malo. Tu je maci. Lijepo uređen. Mašica 12 km. Tamo ćemo sad ići. Ovdje šta sve ima. Neki medved. Tu je golf klub. Tu, evo ovdje skrećemo za Kamenicu. Tamo je vodopad, ćemo poslije. Budemo sad pronezati Mašice, ali to da vidimo. Pećina, a je pota. Rijeka Mašica. Eto ti cesta, evo više nema. Evo lijepo u makadama. E, ovo je sad priroda, jel da? Bravo momci, bravo momci! Te ljepote, ha? Uz rijeku Mašicu do jezera, pa ćemo nazad. Potok. A makadam nam je odličan. Pozdrav, prijatelji! Pozdrav! Evo i dobro bi mogli biti ovdje, kako je toplo. Kako je čisto. Baš je pravi park prirode. Lovački dom. Baš su lijepo ljudi napravo. Još jedna hajer česma. Lijepo, veš. Usić, rajka. Evo i plaža ima ovdje. Za kupanje, pješćena. Da, vidi. Evo ima i ribica. Isto uz našu rijeku Krušicu. Baš lijepo. Evo golf terena. Lijepo. Bravo. Ovo golf teren. Rupa broj 3. Dosta dugo ovaj. Forest Creek. Golf teren. To je krasno bilo. Tamo Rapte. Mašica 5 km, Kamenica 7. Ja ga mislio, nećemo poravno škripat. E, jeste napravili oni. Kaže, do jezera još 2,5 km. Lijepo. Evo, Mašička stijena. Evo, pastrnke. Ne, ne. To je to. To je ljepotice.
Dotle mogu doći auta, parking okretište, kaže, tamponijeri, a sati peće, sat, jezero, 400 metara tu. Tamo jezero, 300 ovdje peće na gore. Evo jezera. Vidkovca je puno planjara. Kažu, blaženi Dragan među sestrama. Osam sestra. Bravo, imao vas osam. A ono sedam bude, a ja kajem osam. Aj. Evo jedno je ovako. Putićak, jezera. Jezero. Mostić. Ima i ribica. Ma slav, jesi ti. A sa 12 km spusta, odličnog. Evo nas ponovo na ulazu u park. Sad idemo na predjeći vodopad. Ima kuća. Kuća tu. Tamo vikendica. Puno. Evo vidi se potok neki, kako je to kad bujica deri. Izletiš na koliko hoćeš, a evo tu je izgleda i vodopad. Evo nas na makadamu, ako je sve do ponijera. I ovdje je rijeka Suha koja se dole spojila i nastane gostić rijeka. Restoran. I tu je lijepi vodopad. Tu ga. Komentajan. Da se lijepo silazi. Tu se vidi. Dragan je već tamo. Evo, Dragan se već selfija. Bosanska kavica. U finom restoranu, pored vodopada. Lijepo je. Znači čovjek to napravio. Šta čovjek je stvarno uredio? Ovo je. Rekla sam iz ovo vrt tu. Pa sam. Još jedna hidrocentrala. Evo ovdje bio nekad ribnjak. Ribnjaci. Kaže tamo ponijeri. Kakanj, a tamo ta jaščica. Šta kaže tamo? Rijeka Suha. Rijeka Suha. Makadam. Prekrasan. 17 km. Ukralo potok, tu voda zašto. Ovdje sve osušilo.
uzeli vodu. Kanjon Tresan. Pojavio se potok Suha. Bio je presušio. A ovdje je stalo. Kroz kanjon se vozi. Prekrasno. Sustigli smo neke lokalne dečke. On to piće. Kanjona. Bravo, momci! Već je malo, puno manji potok. Popijali smo se na 1000 metara. Tajan. Evo ovdje napuštam put. Idemo prema vrhu Tajan. 1296. To je to. Skrenuli smo opet. Nas potok Suha i dalje prati. I Marka nas prati. Ena i Markica. Evo je ovog šarenka. Za 5 maraka. Sad se obuku. Moraš i po putu. Potok. Što je ovaj zid. Put je zidan. Uređivan. Evo ovdje je skretište. Vrh Tajan. Za 800. Evo malo je preprijeka na putu. A šta bi? Čuvaj. Malo je guračina. Ovaj dio. O, poželili smo se malo gurat, a? Bravo mi, jo. Jej. Nema, nije šta tura, bez tura, bez gura. Nema, nema. To je prava bajk tura. Tajan, 10 minuta. Punjeri. Čuj, sat 30. Čudno. E, još malo. Do vrha. Još malo. Do vrha. Zadnja padna. Pozdrav prijateljima. Evo, izlazimo na vrh. Tajan, 1297. Evo, Dragan. I vozi površnom dijelu. Ovo je prekrasno. Vidici, fenomenalno. Čak i bolji nego prošli put. Ej, tamo je Tvrtkovac. Evo, tamo je Tvrtkovac. Evo vamo. Razni. Vrhovi. Malo pohladno. Tamo su ponijeri. Sad ćemo se tamo spustiti ovdje grebeno. Termoelektrana Tuzla, tamo se vidi kako se puši. O, opet kolje slasno, sa šunku kolje. O, bravo. O, to se je uvijek luk. Upravo ćete nazočiti otvaranju pive na vrhu Tajana. O, juj, jes dobro. Oho, živjeli za dobre početka. Vidim na zare, tamo je. Čekaj, evo ide će gore. Ode, momčina.
Dokle će, vidit ćemo. Imam prvu. Ode, momak. Ne čuju mu se puno tiskovi. Malo i prepreka. Poznati kurc pored. A idemo mi spust. 30 km do dole, cirka. Do auta. Je. Sam pravo. Zavidović. Kamene kugle, idemo. Kamene kugle, Zavidović, tu. Ispod. Ovdje odron.